Uključite se jer jednostavno je sudjelovati, a vrijedi okušati sreću. Uostalom, ona je u vašim rukama. Baš se tako zove nagrada za obrtnike i zaposlenike obrta u kojoj se za 5000 kuna potrošnje na Visa obrtničkoj kartici može dobiti 20.000 kuna nagrade. Ako u razdoblju od 10. travnja do 1. lipnja svom Visa obrtničkom karticom ili Visa prepaid obrtničkom karticom platite ukupno 5000 kuna u zemlji i u inozemstvu bez obzira na broj transakcija, automatski ulazite u nagradnu igru pod nazivom Sreća je u vašim rukama. Dobitnici će biti izvučeni slučajnim kompjuterskim odabirom, a nagrade su atraktivne. Jedna nagrada iznosi 20.000 kuna, a tu je i 5 nagrada po 10.000 kuna te 20 nagrada po 1.000 kuna. Visa obrtnička kartica istodobno je identifikacijska kartica člana Hrvatske obrtničke komore i platežna kartica Zagrebačke banke, koja vrijedi na milijunima prodajnih isplatnih mjesta u Hrvatskoj i u svijetu. Praktična prepaid obrtnička kartica može se koristiti na prodajnim mjestima i bankomatima u zemlji i u inozemstvu do iznosa prethodno uplaćenog na karticu. Nadoplaćuje se jednostavno i brzo prijenosom s bilo kojeg računa, odnosno uplatom u gotovini, u poslovnicama banaka, financijskih institucija i na depozitnim bankomatima Zagrebačke banke. Visa obrtnička kartica je jednostavan i pouzdan način plaćanja uvijek i svugdje. Uzmite sreću u svoje ruke i osvojite atraktivne nagrade.